Iz dnevnika Svete Faustine. Isuse, izvore života, posveti me. Snago moja, osnaži me. Vođo moj, bori se za mene. Jedino svjetlo moje duše, prosvijetli me. Učitelju moj, vodi me. Oslanjam se na tebe kao djetešce na ljubav svoje majke. Pa kad bi se sve diglo protiv mene i kad bi se zemlja izmakla ispod mojih nogu, ipak sam mirna uz tvoje srce. Ti si mi uvijek najnježnija majka i nadilaziš svaku majku. Bol ti svoju pjevam šutnjom, a ti me razumiješ bez jedne riječi. Danas me je posjetio Gospodin i rekao mi: Kćeri moja, ne boj se onoga što će te snaći, jer ti neću dati više nego možeš podnijeti. Ti znaš snagu moje milosti i to neka ti bude dovoljno. U tim riječima dao mi je Gospodin dublju spoznaju djelovanja svojih milosti. U srcu mi je u duši tamna noć. Pred osjetilima mojim stoji neprobojan zid koji mi je sakrio Boga. No nisam ja uzrok toj tami. Čudna je ova muka o kojoj se bojim opširno pisati. Ali u tom stanju nastojim biti vjerna tebi, o Isuse moj, uvijek i u svemu. Moje srce kuca jedino za te. O Isuse, sila me mrak obuzima i ništavilo prožima. Isuse moj, ne ostavljaj me samu. Daj mi milost vjernosti. Iako ne mogu proniknuti u tajnu zašto, u mojoj moći je reći: budi volja tvoja. O hostio živa, nevidljivi Isuse, ti vidiš stanje moje duše. Sama od sebe nesposobna sam čak i sveto ti ime izgovoriti. Iz srca ne mogu osloboditi žar ljubavi, ali klečeći pred nogama tvojim prikivam pogled svoje duše, pogled vjernosti u svetohranište. Ti si uvijek onaj isti, dok se moja duša mijenja. Uzdam se da će doći trenutak u kojem ćeš mi otkriti svoj lik i dijete će tvoje ponovno ugledati tvoje slatko lice. Čudim ti se, Isuse, da se možeš tako dugo skrivati predamnom. Kako možeš obuzdavati tu silnu ljubav koju imaš prema meni? Osluškujem u stanu srca svojega i čekam kada ćeš doći, jedino blago srca mojega. Nakon svete pričesti vidjela sam Gospodina Isusa u silnom veličanstvu. Isus mi je rekao: Kćeri moja, u tjednima u kojima me nisi vidjela ni osjećala moju prisutnost, bio sam tješnje sjedinjen s tobom negoli u trenucima zanosa. Vjernost i miris tvoje molitve vinuli su se do mene. Nakon tih riječi moja je duša preplavljena Božjom utjehom. Isusa nisam vidjela, jedino što sam mogla izgovoriti bila je riječ Isus. I kad bih izgovorila ovo ime, dušu bi mi ponovno ispunilo svjetlo i dublja sabranost. Trajalo je to 3 dana bez prestanka. Ipak, neometano sam mogla izvršavati sve svoje dužnosti. Čitavo moje biće bilo je ganuto do najtajnijih dubina. Božja me veličina ne straši, nego me usrećuje. Iskazujući njemu slavu, ja bivam uzvišena. Gledajući njegovu sreću, i sama bivam sretna, jer sve što je u njemu na mene se prelijeva. Isuse moj, raskoši srca mojega, kada je moja duša ispunjena tvojim božanstvom, s jednakim mirom prihvaćam i slast i gorčinu. Jedno i drugo je prolazno. Jedno je što čuvam u duši, to je Božja ljubav. Za nju se borim, a sve drugo nevažno.
Naša zajednička molitva. Isuse, ti si put, istina i život. Ti si svjetlost. Dolazimo pred tebe, ponizno klečeći i molimo oproštenje. Oproštenje zlih misli, riječi i djela. Dolazimo k tvojoj svjetlosti da nam rasvjetliš dušu. Samo je ti možeš očistiti i učiniti da idemo za tobom, da te nasljedujemo. Zahvaljujemo na duhu kojim nas daruješ i slušajući tebe čutimo tvoje sveto i ponizno srce, tražeći tvoj sveti mir. Hvala ti što tvojom milošću osjećamo slatkoću i lakoću bremena života, jer ištemo u tvoje sveto ime i ti činiš. Amen. Isuse, izvore svakoga dobra, hvala ti. Sveti Josipe, pomozi nam da budemo strpljivi. Marijo, majko milosrđa, moli za nas. Sveta Faustino, moli za nas.